Nisam čula, to je sad prva vijest od vas, ali ako se to zaista dogodilo, sa punim pravom imala je puno pravo podnijeti kaznenu prijavu, zapravo je nedopustivo prijetiti na, na takav način bilo komu. Molim? Još uvijek je izgleda drma sustavom. Ja? I to ponašanje zapravo je, pokazuje koliko je samo uvjeren u to, je li, i da ono što govori je, i prijetnje koje iznosi, on je zapravo uvjeren da ih može i provesti. I to je zapravo žalosno u kakvoj današnjici Hrvatske živimo. Jednostavno, zastrašivanje i prijetnje na taj način su jednostavno nedopustive i evo, svaka čast ako je digla kaznenu prijavu, ja se nadam da će, da će i podnijeti nekakve sankcije.